Dobar dan, moje ime je Dražen Macan, ja sam ATC za područje Istarske županije u Hrvatskoj. Danas se nalazimo u jednom vinogradu gdje je sada aktualna faza, fenofaza vinove loze, cvatnja i oplodnja, kao što se vidi. U dogovoru s poljoprivrednikom radimo plan gnojidbe koji uključuje osnovnu gnojidbu i primjenu biostimulatora u ključnim fazama rasta i razvoja vinove loze. To uključuje kretanje vegetacije, cvatnju i poslije šaranje i sazrijevanje ploda. Sa primjenom naših proizvoda očekujemo izvrsne rezultate u berbi. Lijepi pozdrav iz Istre!